Ovogodišnji 8. mart za Doboje je istorijski. Prvi put na jednom mjestu su se okupile žene iz skoro svih povratničkih mjesnih zajednica. Njih preko 350 okupila je stranka BH Zeleni. Pokazalo se to kao pravi potez. Kon 20 i nešto godina od kako smo se vratili ovdje u Doboj i šire područje Doboja, žene se skupljaju na jednom mjestu. Bilo je lijepo, lijepo druženje, lijepo iskustvo. Upoznali smo i neke nove žene koje žive u našoj blizini, a nismo se znali. Jer smo do sad imali tradiciju da svaka zasebna mjesna zajednica u svom domu kulture sjedi i proslavlja. Mislim, ipak to su sve sela do sela, da kažem, te mjesne zajednice. I žene se međusobno poznaju. Međutim, ima dosta žena koji nemaju priliku da se često sreću. I ovo im je izuzetna prilika da se druže, da proslavi taj dan žena. Atmosfera u Doboju je bila zaista sjajna. Žene su na trenutak zaboravile svakodnevne probleme, a domaćini su ovaj put politiku ostavili po strani. Samo želim da skrenem pažnju da treba obratiti pažnju na to, na ravnopravnost žena, da budemo jednake u svim poljima sa muškarcima i na poslu. I želim posebno da se zahvalim svim ženama koje svakodnevno učestvuju u našim životima. Bilo da su to učiteljice, vaspitačice i cure, jesu. A prije svega želim da se zahvalim našim majkama. Sretan vam još jednom 8. mart i uživajte! Još jedna odbornica BH Zelenih, Nirmela Janković, u čestitku je poslala i poruku ohrabrenja ženama da budu aktivnije u svojim društvenim zajednicama. Žene su stup svakog društva, a BH Zeleni su u Doboju pokazali da one moraju biti snaga na koju se mora ozbiljno računati. Žene nisu samo da rade, žene nisu samo da čiste, žene su i da dolaze do vijeća mjesne zajednice, da širimo vidike, da budimo druge žene, mlađe žene. I da se podružimo i da se pomalo sve više uplićemo u politiku, da radimo nešto za svoje mjesto, prosto za svoje mjesto, zajedno za svoje mjesto, a to je jedini način da se podružimo i da prosto promijenimo princip gledanja, znate, na ženu. Pa normalno da ima lijepi stvari i lijepi trenutaka u svakom periodu života, tako isto i kod povratnika. Raduju se normalno svakom danu. Pa mi smo dokazali sad na zadnjim izborima kako jedna mala stranka iz tako, pa dobro, ne malog mjesta, ali kako smo narasli i kako smo uspjeli u mnogim poljima. Predsjednika BH Zelenih i aktualnog ministra za ljudska prava i izbjeglice u vijeću ministara BH Sevlida Hurtića, radne obaveze su odvele daleko od Doboja i njegove države, ali ipak našao načina da bude dio lijepog događaja. Uživajte u lijepoj noći, meni je žao što nisam tu večeras da vas pozdravim. Pokušavam sa ovog mjesta kojeg sam sada da vas zaželim sretan 8. mart i puno sreće u životu i sve najbolje. Druženje žena iz većine povratničkih mjesnih zajednica zasjenilo je čak i skup SNSD-a u ovom gradu. Bez obzira na to, naše sagovornice su pokazale skromnost, ali širinu duha neophodno da BiH jednog dana postane zemlja bez predrasuda. Nebitno što je on skupio manje, drago mi što on skupio žene da se druže. Žene od bilo gdje i od bilo kuda i bilo koje vjere i nacije zaslužuju da se prema njima opadi. Baš ovako da im se pripremi mjesto i zakuska i piće i da se malo posjedi i zezamo i veselimo. Slika s proslave 8. marta u Doboju dokaz je snage bosanske žene koja se nosi sa svim izazovima u Bosni i Hercegovini, a toga na ovim prostorima proteklih 20 godina i više nije falilo. Ja nisam jedna od povratnica koja ja sam živjela u Doboistoku, rođena sam u Doboju, ali sam iz Doboistoka. I vidjela sam, čula sam od svoje svekrve, od strina, rodica, kako je izuzetno bilo teško vratiti se u sve ono porušeno što su ostavili lijepo, a vratili se u porušeno. Tako da valjalo je to ponovo sve izgraditi, preboliti sa emotivne strane to sve i podignuti u svoju djecu na neki novi nivo da živim prosto u miru. Video snimci sa ovog veličanstvenog skupa dokazu da se na nove generacije mora ozbiljno računati.
vrijedne i talentovane djevojke Nermana Jajla iz Svjetliče, koju od milja zovu i Dobojsko dedinje, sve su zabilježile svojim mobilnim telefonima i tako od zaborava ukrale jedan od velikih trenutaka, ne samo za Doboj, već i BiH. Povratnice u Doboj opet su svoje na svome.